Sad ćemo konstruirati geometrijsku optiku. Naime, kad kažemo konstruirati, onda mislimo na baratanje sa prelazom elektromagnetskih valova iz jednog medija u drugo i formiranjem projekcija tih elektromagnetskih valova pod specijalnim uvjetima karakterističnim za vidljivi dio spektra, to jest za našu vidljivu svjetlost. Tu prvo trebamo uvesti neke pojmove, kao na primjer zrake svjetlosti koje odgovaraju okomicama na valne fronte koje smo prošli sat uveli, koje će nam definirati ponašanje svjetlosti prilikom prolaska kroz druge medije. Sad vi svi znate da prizme, leće i tako dalje lome zrake svjetlosti na određeni način. I mi ćemo sada prvo vidjeti kako možemo doći do zakonitosti takvog loma svjetlosti na medijima raznih gustoća, počevši od jednog principa koji se zove Fermatov princip, a koji se zasniva na promatranju ponašanja valnih fronta prilikom prelaza iz jedne sredine u drugu, kao na primjer na ovoj slici za ravne valove na vodi. Postoje dva Fermatova principa, jedan minimalnog optičkog puta, jedan minimalnog vremena, ali oni se međusobno svode jedan na drugi. Mi promatramo naše dvije valne fronte, dakle ravnu i sfernu, i označavamo ih sa velikim slovom fi. I sad uočavamo da kad uzmemo nablu od fi, da će ona imati smjer valnog vektora, što smo ovdje označili sa n, kao jedinični valni vektor. I to je jednostavno pokazati u kartezijevom prikazu nable koja djeluje na valnu frontu ravnog vala. Mi vidimo da kao rezultat dobivamo kxi plus ky j plus kzk, što je jednako valnom vektoru, pri čemu ovaj k ovdje nije jednak jediničnom vektoru k, nego to je valni vektor, dok je ovo jedinični vektor u smjeru z osi. Dakle, oni nisu jednaki, samo se ovdje jednako označuju. S druge strane, za sferni val, mi ćemo na sličan način dobiti ovakav izraz. I kad pogledamo što z i plus y i plus zk znači, to je upravo radijus vektor. Dakle, ovo sve skupa, to množi k, je jedinični radijus vektor. I budući da na kugli se smjerovi radijus vektora i valnog vektora podudaraju, to će opet biti jednako vektoru k. Na tome, ako mi ovaj prikaz zamijenimo prikazom u kojeg su vidljive zrake svjetlosti, a, b, c kao okomice na valne fronte, i kad pogledamo čemu će biti jednak integral od nable od valne fronte uzduž nekog odabranog puta, dakle krivulni integral uzduž L-a, kojeg smo ovdje odabrali kao zatvorenu krivulju od A do B do C i natrag preko D u A. Onda, s obzirom na ovaj naš rezultat, da je nabla od fi u oba dva slučaja jednaka valnom vektoru, to možemo napisati na ovaj način, i kad to raspišemo jedno i drugo, dobit ćemo da je to krivulni integral od D fi, što znači fi od A, fi u točki A, minus fi u toj istoj točki. Dakle, to mora biti jednako nuli. Na taj način smo dobili da je krivulni integral po valnom vektoru jednak nuli, što možemo napisati i uz pomoć jediničnog vektora n nula, odnosno vektora indeksa loma. Interpretacija ovog rezultata je upravo ona koja je ovdje dana, a to je da će se svjetlost širiti po minimalnom optičkom putu, odnosno da će za dolazak iz jedne točke u drugu trebati minimalno vrijeme. Jer ako pogledamo značenje ovog integrala uzduž puta od A do B i od B do C, onda vidimo da je na tom putu vektor n paralelan sa vektorom dl, dok je na povratnom putu vektor n takav da zatvara neki kut sa vektorom dl.
Ako sada uvedemo oznake za indekse loma u jednom i u drugom mediju, i pogledamo značenje ovih skalarnih umnožaka uzduž puteva koje imamo ovdje, onda vidimo da, budući da je N1 paralelno sa DL na ovom putu i također na ovom, a da nije, dakle ovdje je N2 paralelno sa DL na ovom putu, dok N2 nije paralelno sa DL na ovom putu i N1 nije paralelno sa DL na putu od D do A. To jest, kada promatramo definiciju skalarnog produkta uzduž ovog zelenog puta, kosinus između N2 i DL u svakom trenutku ovdje neće biti jednak 1. I isto tako ovdje ćemo imati da kosinus neće biti jednak 1. To znači da kada gledamo odnos između ova dva integrala i ova dva integrala, da će po iznosu integral od A do C od N DL biti jednak integralu od A do D sa uključenim kosinusom, odnosno da kada promatramo samo NDL, jer ovo isto možemo napisati ovako, da je to integral od A do C od NDL, zbog toga jer ovdje je kosinus 1, to znači da će ovaj izraz NDL uzduž duljeg puta biti veći od izraza po zrakama svjetlosti koje su okomice na valnu frontu. Naime, to je jasno zbog toga jer ovo ovdje je jednako ovakvom izrazu gdje n množi kosinus kuta između n i dl puta dl. Budući da je kosinus uvijek manji od 1, onda ovo mora biti veće od ovog ovdje. Mi ovo sve možemo prikazati na sljedeći način. To je, ako je ovo granica dvaju medija i mi sad imamo naš put od A do B i C i natrag preko D, onda prvi integral i drugi integral sadrže u skalarnom produktu kosinuse koji su jednaki 1. Dakle, možemo ih napisati kao integral od A do B. I sad, budući da su ovo samo iznosi, možemo izlučiti N1 koji je konstantan i imati integral od A do B po DL i integral od B do C DL i isto tako izlučimo N2. Kad pogledamo vrijednosti za kosinus, mi vidimo da druga dva integrala možemo napisati bez kosinusa i promijeniti im smjer tako da obrnemo smjerove integriranja. I na taj način ćemo dobiti da je integral od A do D, N1 DL, plus integral od D do C, N2 DL, veći od integrala N1 A do B DL plus N2 B do C DL. To slijedi iz jednostavne činjenice da je za bilo koji A množen sa nekim kosinusom alfa važeća nejednadžba da je ovaj izraz manji ili jednak od samog A. Ovdje smo još prilikom okretanja granice integracije dobili predznak minus koji, kad smo ga prebacili na drugu stranu, da je predznak plus, što je veće od ova druga dva integrala. Sada pogledajmo što nam znači integral od A do B DL. To je upravo duljina AB, isto tako BC. To mora biti manje ili jednako od N1 puta krivulja
od A do D, plus N2 krivulja od D do C. Pri čemu je NAB optički put od točke A do B. Dakle, ako je ovo nekakav geometrijski put, onda će ovo biti optički put, što znači umnožak između indeksa loma i geometrijskog puta, pri čemu će, naravno, optički put uvijek biti veći od geometrijskog puta, budući da je indeks loma definiran kao omjer brzine svjetlosti u vakuumu kroz brzina svjetlosti u mediju, koja je uvijek manja od brzine svjetlosti u vakuumu. Dakle, n će uvijek biti veći od 1, to jest izrazi će biti uvijek veći od geometrijskih duljina lukova, odnosno linija. I to nije ništa drugo nego Fermatov princip minimalnog optičkog puta, jer vidimo da je put uzduž zraka svjetlosti koje su okomite na valnu frontu minimalan s obzirom na bilo koji drugi put. Kao primjenu ovog principa, koji je ujedno i njegov izraz u drugom smislu, dakle u minimalnom vremenu, možemo promatrati lom svjetlosti s obzirom na kuteve koje zrake svjetlosti zatvaraju. I ja rado ovdje ovaj primjer nazivam prikazom kako će glupi foton najbrže stići iz točke I u P ili iz točke P u I, ili kako glupi foton zna kojim putem treba ići da bi stigao iz točke P u I, odnosno iz točke I u P, jer imamo jedan pandan u ovom slučaju, a to je spašavanje utopljenika. Pretpostavimo da je ovo voda, da je to kopno. Pretpostavimo da smo ovdje mi, da je ovdje utopljenik. Sad je pitanje koji je najefikasniji put kojeg trebamo odabrati da bismo najbrže stigli do utopljenika i spasili ga, to jest u kojem minimalnom vremenu to možemo učiniti. I kako to da foton zna kojim putem će ići dok nama to nije odmah sasvim jasno. Naime, mi možemo probati trčati do ruba mola, kočiti u vodu i dati im plivati ovdje, ali onda vidimo odmah da će vrijeme koje nam je potrebno za plivanje biti puno dulje nego u ovom slučaju koji bira foton. Isto tako, ako zamislimo da trčimo do točke koja je najbliža utopljeniku po kopnu, također nećemo imati dobar odnos između prevaljenog puta od točke P do ove točke i nakon toga plivanja uzduž H. Također ćemo možda zakasniti. Sada vidimo kako to rješava Fermatov princip. Dakle, označimo na ovaj način L i T. Vrijeme, to je IB kroz V1, to je brzina gibanja svjetlosti u gušćem mediju, B2 u rjeđem mediju, zatim formiramo ukupno vrijeme preko omjera optičkog puta i brzine. Ono što vidimo ovdje, to je da mi imamo de facto tri brzine u igri. Brzina u ovom mediju ovdje, brzina u ovom mediju i brzina u vakuumu koji nam služi za definiciju svakog od ova dva indeksa loma. Naime, kada gledamo čemu je jednak indeks loma Ni, on je jednak omjeru brzine svjetlosti u vakuumu i brzine svjetlosti u mediju 1. Dakle, N, odnosno u mediju I. Cijeli slajd je malo nekonsistentno napisan. Ja se ispričavam za to. Dakle, Ni je C kroz VI. Kojeg smo ovdje na slajdu je to označeno kao V1. NT je po definiciji C kroz VT. Dakle, na slajdu je to označeno kao V2. I vidite, kad promatrate, na primjer, 1 kroz VI, to će biti jednako NI kroz C. Isto tako, kada promatrate 1 kroz V2, dakle 1 kroz VT, to će biti jednako
NT kroz C. Kad onda sve pomnožimo sa C, dobit ćemo ovaj izraz. On se iz geometrije po Pitagorinom poučku može napisati na ovaj način. Sada mi tražimo za koji x će to vrijeme t biti minimalno. Da bismo to našli, izjednačit ćemo derivaciju od t po x sa nulom i dobit ćemo ovakav izraz. Iz slike vidimo da se ova dva izraza mogu prepoznati kao sinus od heta i sinus od heta t. Dakle, dobivamo Snellov zakon. Na sličan način možemo dobiti i zakon refleksije, a možemo dobiti i Möbiusov oblik Snellovog zakona. Sad imamo nekoliko mogućih, da tako kažemo, posljedica Snellovog zakona. Jedno je kad promatramo što se događa sa svjetlošću kada izlazi iz gušćeg sredstva u rijeđe. Dakle, onda imamo obrnuti Snellov zakon. Ovaj kut ovdje će biti manji od ovog tu. Sada ako mi taj kut povećavamo, onda ćemo u jednom trenutku doći do kuta za koji nećemo imati izlaznu komponentu, nego će se svjetlo širiti uzduž granice dviju medija. Recimo da je to nekakav theta granični kut. I sad po Snellovom zakonu mi vidimo da će sinus od heta g kroz sinus od pi pol biti jednak 1 kroz n. Budući da je ovo jednako 1, to znači da ćemo imati da je heta g jednako arkus sinus od 1 kroz n. Za sve kuteve koji su veći od toga, ćemo dobiti da je reflektirana zraka jedina zraka koja je na granici ta dva medija prisutna. Naime, u ovim slučajevima ovdje mi naravno imamo ne samo lomljenu zraku, nego također i reflektiranu zraku. Isto tako i ovdje i za veće kuteve ovdje. S tim da je lomljena zraka ovdje prisutna sa određenim intenzitetom, ovdje također, međutim ovdje je fizikalno nema. Ova duljina svako mora biti veća, kao što smo već prije rekli, jer je optički put uvijek dulji od geometrijskog. U mediju, samo u vakuumu, je optički put jednak geometrijskom, jer je u vakuumu n jednako 1. Ovo možemo još zgodno primijeniti na objašnjenje iz krimi filmova kako se može odmah razlikovati pravi dijamant od imitacije, to jest da li je neka bogatašica stavila prave dijamante ili su pravi dijamanti negdje u trezoru dok ona nosi neku imitaciju. Naime, indeks loma za dijamant je 2,42. To znači za neko tipično brušenje dijamanta, s obzirom na ovaj prikaz totalne refleksije, taj granični kut će biti puno manji za dijamant nego za staklo. Dakle, ako je recimo ovo granični kut za staklo, a ovo za dijamant, onda to znači da će svjetlost jednostavno puno teže izaći, jer kad jedan puta uđe u dijamant, ono će imati jako puno refleksija prije nego što nađe onaj kut pod kojim može izaći. I zbog toga tipično blještavilo u smjeru okomitom na facete koje dama okrene slučajno prema nama. Dakle, vidimo svjetlucanje na njenom vratu, dok kod tog istog oblika u slučaju stakla je taj rasap puno veći prilikom izlaska svjetlosti iz ovakvog oblika i svjetlucanje je puno manje upečatljivo. Ovdje možemo pogledati neke vrijednosti.
refleksija sa unutrašnje strane nekog medija za kut veći od graničnog je fizikalno 100%. Mi možemo imati jako dobro zrcalo, možemo imati zrcalo koje reflektira svjetlost sa vjerojatnošću 0,9999, dakle sa refleksijom od 99,99%, ali ne možemo nikada imati 100% refleksiju, dok u ovom slučaju imamo 100% refleksiju koja je bazirana na fizikalnom svojstvu prolaska svjetlosti iz gušćeg u rjeđe sredstvo i na tome se onda baziraju komunikacije koje koriste optička vlakna, budući da oni omogućuju transport svjetlosnih zraka sa minimalnim gubicima, idealno sa gubitkom nula, ali naravno uvijek postoje nesavršenosti u mediju i prema tome mi ćemo imati neki rasap, kao na primjer u ovom slučaju, kad mi vidimo ovdje na izlazu iz svinutog staklenog oblika svjetlost, ali također vidimo svugdje na zavijucima rasap svjetlosti, što znači da postoje napukline površinske u ovoj staklenoj cijevi zavinutoj i mi imamo gubitke. No, današnja tehnologija je dovoljno napredovala, tako da su gubici relativno mali. Ono što ovdje vidite, to su izlazni snopovi crvene laserske svjetlosti na vlaknima različitih duljina. Vi vidite da kad uzmemo jedan od tih snopova, da uzduž njih ne vidite nikakvu svjetlost, dok na kraju vidite svjetlost. Vidite da ovdje na krajevima imate crvene točkice, dok do njih nemate, dakle to znači da su vlakna kvalitetna i dovoljno dobra. Drugi aspekt mogućeg širenja zraka svjetlosti kroz različite medije će nam onda poslužiti za određivanje površina koja će biti optimalne za dobivanje kvalitetne slike i to ćemo vidjeti sljedeći put. Ako svi dođete u pola šest, onda će se to na vrijeme završiti.